Hvala Nisu i Marija, večer dragi prijatelji, dobrodošli u novu epizodu našeg BP podkasta. Ovo je naša 12. epizoda i prva nakon ljetne pauze. E, jako nam je drago da ste večeras opet s nama. E, Upućujem vam pozdrave od cijele naše ekipe podkasta. E, jako smo se veselili tome da krene nova sezona. Svi smo jako dobro raspoloženi, pošto već treći put snijem ovu najavu. Četvrti četvrti, e, tako da, da, da smo svi već zagrijani. E, večerašnja tema koju što ste mogli vidjeti u najavi je omoliti. E, mi ćemo se, evo, dotaknuti, naći ćemo tu temu, ne zato što bi njoj pristupili e, površno, već zato što je to stvarno široka tema. I zato smo večeras e, na kauć smjestili naših dvoje gostiju. E, večeras su s nama Marija Buljan i Mate Živković. Sad vi kažete dobro večer. Dobro večer. Dobro, večer. Večer. Dobro, večer, dobro večer. dobro večer. A, prije nego im dam riječ, samo ću kratko dve rečenice o njima. nasmješana i simpatična Marija je trenutna suvoditeljica naše zajednice Bože pobjeda i dugogodišnja, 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 svjesno tri puta ponavljam, <laughs> voditeljica. A, <laughs> voditeljica molitvene službe sa velikim iskustvom u molitvi i drugi naš gost je Mate Živković, naš alumni član zajednice i veliki prijatelj zajednice. Poznat i adekvatan za ovu temu po tome što je napisao knjigu koja se zove Jedan na jedan sa Bogom koja obrađuje temu osobne molitve i susreta s Bogom kroz molitvu. Dobro večer, dobro došli drugi put. Hvala. Recite nešto. Či? <laughs> Nakon ovakve najavne? <laughs> Jesi iz srca ili si pripremio? E, iz srca sam. Zato <laughs> smo i ponavljali toliko puta. <laughs> o, kako divno. E, Dobro, da krenemo odmah na temu. E, mi smo vas zvali zbog molitve. Konkretno u najavi smo rekli da ćemo se posebno fokusirati na a, susret sa Bogom kroz molitvu. Uh, često se spominje taj pojam osobne molitve. No, prije nego dođemo do toga, vi ste tu jer molite. To vas neću pitat. Uh, zanima me, zašto molite, koja je poanta molitve, koliko molite? Uh, to su tri, to je pitanje tri pitanje pitanja. Jedna, da? <laughs> tri pitanja. Ko, ko idem prvi? <laughs> ono je ko pita. Ko pita? <laughs> <Kad> je <kri? laughs> Što je bilo prvo? Zašto molim? Zašto molim? Ha, ovak. Mislim da... Ja bih čak volio krenuti od onog zašto ne bi trebali moliti, pa će biti lakše odgovoriti opće zašto moliti. I ja mislim da sam ono, ćemo pričati kroz priču, ono sedam godina ili osam sam ono prošao sa Bogom, ono takvih Kalvarija, ono dok me učio moliti, me doslovno učio moliti kako i šta dok sam bio na podu, jadan i nikakav, onak bože šta više, očajan I rekao bi da ono kroz tu neku školu sam shvatio koliko sam krivo molio i što sam sve krivo radio u smislu koji su bili moji motivi molitve i ono u jednom očenom trenutku se sjećam ono sam sebe sam pitao ono, pa dobro zašto ti moliš ono, točno to sam se pitao ono zašto ja, ja ovo radim kao zašto ja sebi ovo radim kao ovo nije guštka kao <laughs> meni ovo nije fora bože <laughs> kao zašto ja ovo sebi radim i zapravo sam došao do ono kada me bogo šamario sa, sa tim pitanjem koje sam sam sebe pitao ja sam molio odnosno ovako ne molimo zato da bi nešto dobili od Boga, ne molimo zato da bi dobili blagoslove, da bi nas On blagoslovio. Ne molimo zato da bi se nadimali nekim duhovnim znanjem. Ne molimo zato da bi nam Bog dao sve odgovore na životna pitanja i da bi onda mogli sve napraviti dobro i točno u životu. Skraćuješ mi listu mojih razloga. Ne. <laughs> slatki mi je ti još ništa. Par dole ovo. <laughs> O, prekrasno. Um, to sve nisu razlozi zašto molimo. Znaš ono, ne molimo isto zato da pripremiš nagovor. Ono. Znači, to nisu razlozi zašto mi molimo. I ako s takvim razlozima dolazimo u molitvu, onda smo, ono, promašili plantu. Da. Ono, fulali futbal. Fulali doslovno. Da. Ja bi, onak, najjednostavnije odgovorio, ono, zašto vam ja molim i zašto bi trebali molit... <laughs> Zbog odnosa. Ono, ljudi će reći molitva je, sus, molitva je kao razgovor s Bogom. I to je onako općenita školska definicija. Ja sam razgovarao sad na ulazu u zgrade sa zaštitarom. Jel ja imam odnos s njim? Nemam. Znaš ono, molitva je odnos. Odnos. I kad ja pristupam i kad ja dolazim u molitvu i pred njega i pred njegovo lice, samo zbog njega i zbog toga tko on jest, nešto mi može dati nego tko on jest, e onda molitva postaje malo drugačija. Onda molitva izgleda drugačije, onda ono što ja govorim i ono što molim izgleda drugačije, onda kako ja slušam njegov glas izgleda drugačije, jer sve ono prije do sada, i govorim iz svog iskustva, jer sam ja to radio, sam radio zato da bi nešto dobio od Boga, odnosno kao da bi moja molitva nagovorila Boga da bi moja molitva ono, sad ću ja puno molit pa ću nešto zaslužiti ili ću puno molit pa će Bog promijenit, moj, pa će Bog mišljenje. Molitva treba mijenjati nas. a ne Boga. složila, složila bi se baš s tobom. Ovaj, a, ja kad se sjetim svojih početaka, a, ja sam uvijek živjela ono sakramentalno, imala sam jednostavno takvu milost da me Bog uvijek onako na jedan poseban način privlači, iako to nisam ko dijete, niko cijelo odrastanje znala to izreć, ali zapravo dubinski sam htjela i čeznula za odnosom s Bogom i radiš ono do, do tog nekog trenutka gdje ti postaneš svjestan da tebe osobno bog ljubi što vjerujem da je velika prekretnica da se dogodi da uopće uletiš u odnos mm -hmm. bogom da postaneš svjestan a, uopće te čežnje u svom srcu a, ja sam do tad imala nekakve ono naravno naučene molitve koje su prekrasne i one su mene fuli oblikovale i moje srce i sve ali Prošla sam vrlo sličnu, rekla bih fazu kao ti vjerujem da svatko ko istinski želi stvarno ono dobro Bože, pričaju mi o tebi ja te donekle poznajem, ali moraš doći u tu fazu da, da staneš i kažeš Ok ne, nešto se mora promijeniti. Mislim da je to baš ono ovo što si ti rekao, gdje čovjek onda postane svjestan kako gleda na molitu, Uh, ja sam prije isto gledala na molitu, ono, uh, ću deset zrao Marija za ovo, uh, nagovoriću Boga, nažalost mi u molitvi, uh, jednostavno mi donosimo se ono što mi jesmo u odnos s Bogom, mm -hmm. donosimo se ono što mi jesmo, tako da donosimo i svoje krive slike i neka kriva, neka uvjerenja i onda na taj način prisikavamo se na Boga. Ali je fascinantno kad ti se dogodi taj klik da ti stvarno više ne tražiš odnos zbog toga što ti možeš dobiti. Mm -hmm niti zbog toga kakav ti možeš postati ili da te neko malo bolje više voli, nego odlaziš u odnos s Bogom i tu si zato što jednostavno tu ti je mjesto. Mm. Tu si ono što se kaže doma. Tu si svoje na svome. I ovaj, a, ja bih rekla, a, ovo odgovorila na pitanje zašto uopće molim, a, pa ja sam upoznala živog Boga i a, on je stvarno ljubav. I ako ja gledam na Boga kao ljubav, kao prijatelja, a tako cijelo vrijeme pričamo da Isus je moj prijatelj, on je živ, otkupitelj, ovo ono, već sve kako poimamo Isusa, pa ja sa svojom prijateljicom najboljom, ja bome volim otići na kavu, i volim imati to neko posebno vrijeme s njom, volim ono biti all in, volim i to što ne moramo mi ništa ekstra raditi, volim i ne moraš mi ništa ni reći. Jednostavno volim biti s sobom. I mislim da je to ista stvar u odnosu s Bogom, a, odnosno što mi je nekako zašto, zašto ja molim. Zato što jednostavno želim biti s njim. Da. To je prva stvar. Druga stvar, ja sam počela kužit, pa čovječe ja sam upoznala donekle Boga, odnosno uh, svog oca, ali ja ga ne poznajem dovoljno. I razlog više je da ga, da ga idem tražiti, umoliti, upoznaj me sa sobom, mm. upoznaj me sa sobom, sa svojom ljubavlju, ne razumijem je. I to su neki ono, moja, moja neka dva glavna razloga, ono že, jednostavno kad ti je neko drag, kad ga voliš i kad ti je učinio nešto dobro, ti jednostavno želiš biti s njim. To je broj jedan. A broj dva, ti želiš ga još više upoznavati. I mislim da je to identična nekakva stvar barem kod sebe to ovaj, mogu posvjedočiti zbog čega uh, volim jednostavno biti u odnosu s Bogom. I uh, ja osobno mislim da je to najvažnija tema. Uh, malo sam o ovoj temi imala priliku govoriti prije nekih mjesec dva na jednoj našoj internoj uh, formaciji u zajednici i onda sam započela temu i rekla: slušajte, slavljanje je jako važna tema. Evangelizacija isto jako važna tema, ali ovo je najvažnija te tema. A, mislim da je to baš iz razloga što tu jednostavno čovjeku poznaje tko je on, tko je Bog i a, molitva je općenito, a, ja je poimam kao da je to jednostavno takav jedan prekrasan svijet i a, to je jednostavno, molitva je jednako avantura, to je... To je to je nevjerojatno. Mogla bi omoliti ono, slušat, pričat, mm. ono, meni je to nesepna tema, stvarno. Tako da, stvarno, vjerujem da ćemo samo dio ovdje zagrebat. Ok, ja. okay ja sad progovaram uh, u ime svih nas koji vas slušamo. Dobre. Meni sad ovo sve ima smisla i meni je to lijepo i lijepo u svojoj jednostavnosti. Ajmo sad vrlo konkretno. Mm -hmm. Ja Molim deset zdravo Marija mm -hmm. dnevno. I to je nešto što ja dajem Bogu. Da. Kako se ja sad prešaltam u to da ja imam taj osjećaj, tu želju za susredstvo s Bogom. Ti si rekla, ti, ti, uh, Bante, ti si rekla, želiš biti u moliti zbog onoga što je. Ti si rekla, ja kad sam upoznala da je Bog moj otac. Mm -hmm. Evo, ja sam sad to čuo, meni je to super, ja vidim prostor za napredak. Doći ću doma i kaj sad? Kak izgleda vaša molitva? Ja prvi, ja. Mislim, ker po ovome, če uh -huh. ste vi zaslužni za to, da ste spoznali oča, super, recite nam kako. Uh -huh. Ak niste zaslužni, pa jaz lahko rečem, da meni to ni dano. Uh -huh. Kaj ja lahko naredim, da naredim ta uh, prijelaz? Matej. Hvala ti. <laughs> um, mislim, da, ok, prvo... Ajmo ono, se, se vrniti na to, kar si spomenuo na začetku vprašanja, kar se tiče vseh pobožnosti in vsega, kar imamo ono, v katoliški cerkvi in vse bogatstvo, ki ga imamo, ki nam ona kot majka ono, daje. Na žalost, vedno, ko grem doma, ko mama spakira toliko vrečica za jesti, ona nas toliko hrane, da ne morem ga vse pojesti, moram del smrznuti. E, eh, iste, jaz bi rekel ono, kad vđemo v pobožnosti. Um, pa ne, neću sad uć duboko u poboljšati ovako u, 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 samo ću ono full kratko i ja mislim onako najjednostavnije sve što nam katolička crkva kao majka daje je tu sa jednom jedinom svrhom jedinim ciljem a to je da nas dovede ocu da nas dovede Isu, da pokaže na Isusa. da nas dovede do odnosa s njim znači sve što ja molim sve što ja radim sve što mi ponovno kažem što mi crkva daje na raspolaganje je tu da me dovede do susreta s njim E, sad se onda postavlja pitanje svih pitanja koje će mnoge naživcirati i već vidim komentare. Da li me ono što molim dovodi do susreta s njim? Da li me ono što molim dovodi u odnos s njim? Ili opet se vraćam ono što sam ja radio ili samo odrađujem molitvu? To je prvi dio. Ovo ćeš svi nadovezati na ovo prije nego što Ne, slobodno ti je, slobodno ti je. Hoćeš da, jaka... da Da, Daj, da, da. da, da još. Zakopaj si još malo dubljeg. <laughs> <laughs> ne, ide ti plov. <laughs> to, je super. Um, to je ono što bih rekao ajmo, što se tiče tog pitanja. Drugi dio pitanja bi kak ono, je ono... Kako izgleda to? Kako izgleda mm -hmm. tvoja molitva? Ok, ono. ajde. kak izgleda tvoja je... molitva? <laughs> Pošto toga imam za reći. Ajmo, a još plastičnije. Daj, uh, sad ću ti reći, to se ne mre uh, Kako izgleda ideal, idealan molitveni život? život? Kako bi ti neko preporučio? Pa ne, ajmo ovako. Daj nam ovak. neke da ponesemo doma. Da, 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 ajmo ovak. E, ovak bi rekao, <laughs> nam neke da ponesemo ono. među, mi, među ljude. Sidite među ljude. Sidite među nas. <laughs> ovak, prije svega, mislim da, ono, kako izgleda moja molitva i kako ja mislim da bi, ono, molitva generalno trebala izgledati. Prvo bi, ja mislim da bi trebali znat gdje smo zapravo s Bogom. Odnosno, u koje sam ja, to, i sad ću onako najbanalnije reći, sezoni, odnosno vremenu s Bogom. Jel ja, je mi sad, ajmo na godišnja doba, zima, znači da li mi je sad vrijeme kad sam skriven, kad se nešto ispod zemlje, kad Bog tu nešto radi pa nema puno toga na van, da li sam u proljeću gdje sve cvjeta, da se nešto novo događa, da li sam u ljetu gdje vidim plodove. Znači di sam ja sad s Bogom? Šta Bog u ovom trenutku od mene u molitvenom životu i u životu oko mene koji ja vodim, di sam ja? Znači, znači, šta je to? Znači, ja mislim da je to ono prvo pitanje, ono, ok, di sam ja, Bože? Da li sam u vremenu rasta, da li sam u vremenu čišćenja, da li sam u vremenu upoznavanja sebe, identiteta, tebe, uh, kao muža, znači ono, di sam? A onda, iskreno, trenutno, znači, moja molitva se kroz ovih koliko, kad sam krenuo 13 godina, mijenjala ono nekad dnevno, nekad tjedno, nekad mjesečno, nekad na godišnjoj razini. Znači, nemam, nemam pojma. Evo, ti, zadnji tijan ću ti ispričat svoj. Može. <laughs> Može? <laughs> to prihvaća, to prihvaća. <laughs> Može. <laughs> Došao bi, ono, pred Boga, bum, stavio bi slušalice, pustio bi se ili worship ili neki soaking. Znači ili nešto, neko slavljenje ili neki ono soaking music. Preporučavamo svima William Augusto. <laughs> um, Bože, šta ti danas želiš raditi u molitvi? Šta ti želiš da se danas dogodi? Što mi ti danas želiš reći? Nekad bi doslovno onako u srcu osjetio čite Bibliju. Uzeo Bibliju, lijepo slušalice, čite bi Bibliju gdje jesam već i ono razmatrio šta ovdje ima za mene ima, nema, nemam pojma. Znaš ono, ok, idemo dalje, šta sad? Želim da se pomoliš za tu osobu, pa bi se pomolio za nekog. Pa ono, bilo je trenutaka, kao ono kad bi jednostavno pričali ili ono, pitao sam ga, ono, Bože, kako, kako želiš, kako ja danas mogu biti bolji muž svoje ženi? Daj mi konkretno reci Bože. Znači ono, barem kod mene, baš me zanima ono kak će Marija ono reći, opet, to je odnos. Izgleda drugačije mm. kod svakog. Ja nemam isti odnos sa tobom kao što ima Marija. Iako smo, ono, ne možemo imati isti odnos. Ovaj, Ja se trudim uvijek sa pitanjima ono, inicirati razgovor, što bi se reklo, i onda, ono, osluhnu što mi on želi reći. Bilo je trenutaka kad sam išta, znači, govorim ti samo o prošlom tjednu. Dva dana sam bio frustriran. Ono. Fru... Ništa. Dva. Ništa. <laughs> Samo Kupo tebi trajeti Samo dva. Samo dva. Znači ništa ono frustra, nit mogu ući njegovu prisutnost, nit se mogu smirit, znaš ono smirit svoje srce od svega, od ono, bombardiranja misli i svega, nit mogu čut njegov glas, nit mogu skužit šta želi, šta bi ja trebao radit, ništa, potpuna frustracija ono. I tu ćete se zaustaviti, ću imat posebno, posebno pitanje za to. A, ovako je, a moram se složiti s Matejem vezano da e, odnos je stvarno osoban, zato i je osoba. Znači svaki je različit. Ali vratila bi se na ovo što si rekao na početku, kako da ja sad, kako je ono naglasilo te neki prijelaz iz, evo, Da, da, da. Obo... Mislim, pobožnosti... Evo, vrlo, vrlo jednostavno. Ja volim pobožnosti i možemo se vratiti uh -huh. na to da pače ovaj, uh, pobožnost je nešto što nas stvarno uh, i očuva i mene osobno u vremenima baš i suhoće, uh -huh. u vremenima uh, i frustracije i kad jednostavno nemaš pojma više šta... Bog hoće od tebe ja. koliko god da odvajaš svoje osobno vrijeme, odnosno uh, sve od, odvajaš da budeš s njim. I dalje ti niš ne dolazi, kako mi znamo reći. Uh, mene su pobožnosti učile i jako očuvale. I ja, je gleda, ja njih gledam kao stvarno velik dio iz svog molitvenog života. Mhm. Uh, međutim, uh, svjesna sam da, se ne, da sam se nekad znala i za pobožnosti iskrivat, jer Uh, realno imam neki problem uh, ili prolazim neku tešku fazu, ali ne lakše meni sad nešto izmolit bez glavom dobro. Ako, to, ako se nalazi, ako se osoba nalazi u to, pronalazi u ovome ovaj, to nije rješenje jer tebe će kad tad ta dočekati ovaj problem, morat ćeš ga razriješiti zajedno da, s Bogom jer ćeš morati to ući u odnos s njim osoban. A, znači, to bi rekla prije svega, druga stvar, vrlo jednostavna, ja bih rekla po svom primjeru, a, znači ja sam godinama stvarno bila osoba koja je išla ono, u osmom osnovne, ja i 30 baka u mom mjestu smo išle prvi petak, znači to je, mislim, osmi Devetan osnovne, petaka. točno, ma ne devet, sve. Super pa su se je, je, je. još deset godina niti za slučaj da se propustio jedan Dočno, pa tačno imaće nova runda u da prva nije upalila tako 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 za svaki slučaj Uglavnom, ovaj, ja sam došla neke, otprilike sam imala 20-21 godina tamo kad sam došla u zajednicu i prije nego sam postala formalno član zajednice, išla sam neke dvije godine na susrete još u kriptu dolje. Mm -hmm. I a, ja se sjećam, dolazili su ljudi a, razno razni ono, gosti koje su non pričali, evangelizirali, pričali o svom odnosu s Bogom. Onda dođe ti jedna knjiga, druga knjiga, Gledaš, kako ono, njemu je Bog progovorio da, da, ga Bog voli. Mislim, ja to negdje tu znam, ali ja, mislim, ja bi isto htjela to iskustvo. I ja sam rekla sebi, zapravo sam shvatila da je to duh sveti u meni koji me isprovocirao. Aha, ti to želiš. Ajde, šta ćeš napraviti za cijeno da ti to želiš? Pa, uh, ću vrijeme što je ajme teško danas, ali to znači ovo baš što je Matej rekao, ono izolirat ću se, znači nema ni mobitela, nema ni nekakvih drugih stvari, čak nema ni ono izmolit ću pobožnost koju sam si osjetila potica i prepoznala da me gospodin poziva na nju uh -huh. da je izmolim, ali to mi neće zamijeniti, aha čekaj, da ja dođem pred gospodina ja kažem, uh, slušaj, Navodno ti postojiš i ja negdje tu u svom razumu vjerujem da ti postojiš i da me ljubiš, ali ja ti to ne, ja ti to ne osjećam. Ja ne osjećam da si ti uopće Bog u mom životu. Da. I to su pitanja i ja mislim iskreno da gospodin mhm. jedva čeka takve stvari mhm. jer Bog je strasven. I kad ti njemu postaviš pitanje, ali ja ne vjerujem da ti postojiš, ja ne vjerujem da ti mene ljubiš, da mene prihvaćaš, ja samo gledam čudesa, tako je bio moj put molite, osobne, odnosno osobnog Boga, ja gledam, osobnog odnosa, gledam kako drugima se otkrivaš ovo i ja bi to htjela. Aha. A Bog vidi našu čežnju. Čim mi kažemo da i ja to želim, Bog je onaj koji odmah odgovara. Jer on je akcija non stop, on je ljubav kao jedna čeka se izeti. Šta on želi, on non stop želi pričati svojoj djeci. Uh, i ja se sjećam da je moja molitva u početku bila ok, dobro, uh, volim otići na svetu misu idem na svetu misu ujutro sutra znači krećem, tako je izgledalo doslovno kako sam ja započela svoj odnos osoban s Bogom. Uh, pročitala sam tu neku knjigu, ok, znači ja bi trebala zapravo probati sve malo. Ajde, idemo, sutra ću se ja, mm, usat ću se dobro, vraću se, smise, skuhaću kavu, jer ja volim kavu. I kava mi je obično pojam ono da s nekim lijepo provodiš vrijeme i uživaš. Dobro, gospodine, napravit ću kavom, onda vam napravit ću i tebi. Ja sam u početku pravila dvije kave, ovaj, napravila šalicu njemu, šalicu sebi. Došla sam i tvorila evanđelje tog dana koje sam prečitala, ništa meni to nije ostalo u glavi. Kad sam se vratila doma nisam se uopće mogla sjetiti koje je evanđelje bilo. A kao ja sam katolik, predana i sve... Toliko o tome koliko je zapravo aktivna sam sudjelovala i srcem u onom ja. što o, o, na svetoj misiji. I onda ja sam postala svjesna ti stvari. E, Uglavno došla sam i moja moca je izgledala ja ne razumijem šta ti ovdje hoćeš reći. I tako. Mhm. Aha. Dobro. I onda bi došla do trenutke frustracije šta je sad ovo, oni tamo pričaju, Bog je divan, kako se fino otkrio se, ja se rasplačem, ovo, ja nemam nikakve osjećaje. I fora je što sam ja počela na jedan način Bogu pričati o sebi. Ja sam njemu počela, iako nisam bila svjesna, ja sam njemu počela pričati o stanju mog srca. I počela sam otkrivati intimu. To je ono što u je zapravo stvari sam molila. Mm -hmm. Tek kasnije kad sam se ja odmakla, fore što neki period nisam uopće osjećala išta s ove strane što bi se reklo, a tek kad sam se odmakla nakon nekog perioda, počela sam kužiti, pa gledaj ja više nemam isti stav kad ulazim u molitu. Nešto se u meni mijenja. Jer na jedan način mi je lijepo doći, iako ono, ne pričam ja sama sa sobom, da se mi razumijemo jer sam to počela kužiti naknadno. Ovaj Znači, počela sam kužit mene, da mene nešto reci. Ne bi te zvali da, podcast da pričaš sama sa sobom. <laughs> da, da, da. Uglavnom... <laughs> Genijalno. <laughs> <laughs> ok, krasno. <je>. <laughs> <laughs> Ovo ćemo se poslije dogovoriti, ćemo izrezati ili ne. <laughs> ne treba. <laughs> <Praj krasno. laughs> Ovaj, uglavnom eh, ja mislim da kako, Pitao si na početku kako da netko ko nas sad sluša kako da on sad to vrlo jednostavno mm -hmm. dođi onako kako jesi mm -hmm. bog to želi bog to želi on jedva čeka da ti dođeš takav kakav jesi bez maski bez ono uh, uzvišeni dragi uh, ne da. znam ni neke da. fraze nove izmišljati ne bog želi onakav kakav jesi to su počeci i uh, mene je to, s obzirom da sam se valjda zainatila, mislim da je to bio onaj svet i neki inat, ja. uh, držalo stvarno dobar period, tako da sam počela stvarno puno toga otkrivat, prve, prije svega o sebi, kako ja sviku imam i o sebi. Ali, evo, okay. to je za početak. Ja. Je, samo, samo bi jednu stvar dodao. Znači, Marija je ono razvala što bi se reklo pitanje. I ja kad pričam danas o molitvi svojoj i kad pogledam kako je gledala prije 10, 11, 12, 13 godina, znači, znači, znači živo mučeništvo. Ja kad sam uzeo prvi put, ja kad sam prvi put uzao svirat gitaru, to, to, to bilo, pa to, je, bilo, bilo očajno. To su me prsti, su me boli, pa nisam znao niš, pa to je bilo užas. Znači, nisam imao pojma. I onda isto kak je rekla Marija, pa ja sam se svađao s Bogom ko, Bože me prosti, najveći prostako. Ja sam bacao Bibliju u zid jedan put. <laughs> jer sam bio toliko isfrustiran jer ja to ne mogu jer ja to ne znam jer meni to ne ide i šta god da radimo kad nešto ne znaš kad ne ide kad je teško a neću <laughs> i zapravo se tu ono to slamanje ono događa i polako ono bum sve se da. to lome ali to je isto ono proces, proces učenja ono, nemam ne, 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 pojma yeah. ne znam kako si rekla ono dođi kakav jesi Bože, evo me, nemam pojma kak bi molio, ne znam šta bi ti rekao, ne znam ču tvoj glas, ali ovak sam ja krenuo, ovak sam ja krenuo sa deset minuta. Znači ja sam krenuo sa deset minuta, ali deset minuta ću sjedit ovdje, neću pokušat ništa ono, učit, molit po Bože, hoću samo se fokusirat na tebe i vidjet šta će se dogoditi. Bez obzira kak ti deset minuta prođe? Bez A? obzira, u početku bez obzira. Pa kajak ja imam grižnju savjesti, osjećaj krivnje, jer sam gledao na sat i tapko s nogama da ti gdje smo to prođe. U početku, znači ja bih rekao ovako, u početku nema veze, ono izdrži. Ja, Isdrži, ja, se, izdrži, je. Yeah. Hashtag izdrži. <laughs> ja, ja se sjećam, ja sam išao sam u Opus Day kod Don Josepa. Ne znam koliko ljudi znaju Don Josepa, možda gleda Don Josep. Evo, pusa za Don Josepa. Jednom sam ga izludio bio u početku, kak je ono, je kao raspored, raspored, kao molitva, molitva, je Matej, si imao molitva? E, kao raspored, a nisam, nisam. I tako već neka, nek ne znam koliko, ono, puta. Don <laughs> se ja opet došao, kao, jesi kao molio po raspored? A, <laughs> fucks Don Jose? pa ono, naša, kao pokušaš nešto, kao... <laughs> čovjek se digao sa stola, počeo ono, po, uzeo ladicu otvorio doslovno ovaki papir ispred mene olovka piši raspored <laughs> ponedjeljak kad imaš faks kad moliš kad učiš sve sam trebao napisat u principu ono što želim reći jako je teško stvoriti naviku i u početku to je navika koju treba stvoriti međutim kad ta navika postane nužna potreba i kad ta navika pređe u ono ja više ne mogu bez toga, mm. ja više ne želim bez, bez, toga, ja više ne želim živjeti bez tebe, ne znam uopće funkcionirati, ne mogu biti normalan bez tebe, ono ja želim samo tebe, e onda smo napravili taj skok i prijelaz koji opet da. ono kaže, ne, nemam pojma koliko, koliko, traje. Da. Još bi se htjela samo nadovezati, uh, asocira se me sad negdje pola, ovaj, uh, ono kad si pričao ne mogu ja da. ovo ono, sigurno će svi doći u frustraciju uh, tu, kogod da će krenut bit će teško, to je činjenica, bit će teško. Ja ne volim pričat, uh, bit će super, bit će super, ali bit će i teško. Da. To je realnost. Uh, na kraju krajeva, i sam katekizam kaže, ima jedan naslov, zove se borba molite. I sam katekizam uh, nas uči i, i oni pametniji prije nas i svi sveći su govorili koliko se uh, i sami su se borili. Uh, htjela bih reći da uh, u molitvu nikad ne ulaziš sam. U nama je Du sveti koji je razliven uh, u našim srcima po sakramentima, jer se nekako podrazumijem da svi imamo krštenje, da smo se svi krstili. I po tome smo mi sinovi, uh, odnosno kćeri očeve. Uh, I jednostavno duh sveti jedva čeka zapravo tvoju volju. I on samo čeka prvi tvoj mig on zajedno s tobom moli. Zato ono, Pavao kaže u Rimljanima, Duh Sveti zauzima za, za nas. Znači, ja sam postala svjesna da stvarno Čak sam počela, onako prvo sam mislila, e sad kad ja dođem, kad se vratim doma, kad sjedem u molitvu, e sad ću ti Bože, sve ću ti ja stres, sve ću ti ja reći što je mene živciralo, zašto ti to nisi vako, zašto on meni ovo rekao, zašto se ja mučim sa ovim strahom, sa onim, sve ću ti ja sad to I onda bi ja došla u molitvu, i onda bi zapravo bi počela moliti zato što više nisam molila samo po svojoj pameti nego sam skužila aha pa negdje ja molim još, još onak pa, pa ne molim nekako kako sam mislila razumski da ću molit ja sam postala svjesna koliko, uh, koliko je dus sveti stvarno prisutan u meni koliko on, on mene isto uči moli tako dakle, da bih htjela reći svima koji uh, i započinju uopće tu avanturu koja uh, nikad ne prestaje i koja je ono ja ne bi mijenjala avanturu da, s bogom da. za ništa Ovaj, a, ono, vjerujem, bit će teško, ali dus sveti je onaj na koga se treba osloniti. Ako su vremena, suhoće, faze nikakvog osjećaja, ništa, a, ja bi ona rekla, a, vrati se na duha svetog. Nemoj se, nemoj se samo non stop vrtiti, joj kako mi je teško. Opi se fokusiraš se i na sebe. Jer ti kad si u odnosu, da. u molitvi, ti zapravo ulaziš u odnos s Bogom. Uh, I rekla bi čak ono jedna da ne uđeš u neku nezravu introspekciju koja se može isto dogoditi, mm. uh, vraći se na duha svetoga. Dođi duše sveti, duše sveti, uh, šta mi je ovo u srcu? Pomozi mi duše sveti. Ti si onaj koji posvjetuje, koje, koji posvećuje, koji savjetuje. Znači, ono, duš sveti je s nama i on moli zajedno s nama i ona sam uči moliti. Da mi sad, uh popikali ste mi par pitanja, sad valjda ću se sjetiti sve. Uh, <laughs> dakle, dakle, ok, napravili ste taj pomak, uh, taj hodu molitvi do ovog gdje ste danas, ko zna gdje ćete biti za deset godina. Mm -hmm. Je li vam se danas, vrlo kratko, je li vam se danas svaki dan da molit? Ne. <laughs> Me, meni da. Ja, ja iskreno jedno čekam ali ja sam isto bio ono, znači ne bi, ne želim molit, ne želim, ali znam da moram i znam da ono što bi se rekao moram to probit, ono, tako sam ja to da, sebi kao da. moram ga probit. Da, da. <laughs> ok, a koliko su općenito sad, to je vrsta osjećaja, ne da mi se, koliko su osjećaji dobri za nekakvu povodice s njima u molitvi? A ovo mi se da, ovo mi se ne da. a ovdje osjećam nekaj, ovdje ne osjećam nekaj. Mm -hmm. su osjećaj, je to ok kao, a da, dnaš, ono slušaj svoje srce, radi kaj hoćeš mm -hmm. Ili treba probit, mm -hmm. Ok, ne, idem Je ima tu nekakvo pravilo, generalno, ili... E, ovako, osjećaji su jako dobri indikatori, ali jako loši vođe I pogotovo, ono, kako smo rekli, vraćamo se na početak, znači u početku <laughs> Čim udaraj, udaraj koliko god ti se ne dalo. I onda će doći opet faza di će biti prekrasno, Di će cvijeta ruže gdje će biti proljeće, gdje će biti ljeto gdje će biti plodove, a onda će opet doći zima. On će opet doći jesen i zima. Di će, molitva neće biti lijepa i prekrasna, nego gdje će se opet morat nešto ispod površine raditi, gdje će se stvari morat zatvoriti, gdje će se nešto morat događati, što neće biti ugodno i što neće biti lijepo. Osjećaj, ja bih rekao, ne diktiraju našu molitvu, ali kao što sam rekao, mogu biti indikatori ono. Ako, ako osjećaš u srcu, jako ja osjećam u srcu, da želim trenutno slaviti Boga svim srcem, pustit ću si neki vrši pojačat ću na najjače i plesat ću. I uživat ću o tome, ne znam, skakaću do, na, bit ću na podu, plakat ću, šta god. Ono, znaš ono, kad pričamo o takvim osjećajima ili o nečem takvom, to ću onda, da, da. to ću raditi. Ali kad pričamo o osjećajima, da li ću moliti ili ne, mm, da. ništa. Uh, što se tiče, zašto sam rekla ne odma? Uh, konkretno ja sam trenutno u nekoj onako između fazi kad bi rekla ono uh, ne zato što znam da ću se morat suočiti i morat ću mm -hmm. ući uh, jer odnos je jednostavno ako želiš biti Bogom, ti želiš biti u istini jer Bog je Bog istina. Bog je istin, istinit, dobar, pravedan, lijep. I kako imaš godinama odnos ti učiš kakav je Bog zapravo učiš njegove da. karakteristike njegove osobnosti i sve i počneš učiti ono hm, realno ja moram i proći neke teške možda uh, situacije s Bogom nešto gdje nešto što mi je užasno bolno moram proći neke procese i zato se, mi se realno uvijek i ne da koliko god da ja sam svjesna jedan dio mene je svjestan ali nema izlaza u smislu druga uh -huh. opcija ne postoji uh -huh. i uh, da se pita Čovjek, čovjek uvijek uh, želi nekoj ugodi, želi ono da se sve neko drugi nešto riješi, ali uh, zato, htjela sam zapravo reći, malo se, se zapetala, uh, htjela sam reći ono zašto je ne, neka, jednostavno neka ti se ne da, jednostavno to je normalno, to je normalno da ti se ne da, ali je činjenica, uh, ja varem sebi kad se suočim sama sa, sebom, uh, sa sobom, ali nigdje neću naći ono što nađem u odnosu s Bogom. Ja se sjećam prije dvije godine sam bila uh, u šutnji, uh, šest dana, šest dana, uh, s tim da sam ja prije toga valjda ja ne znam 7-8 godina sam imala već ono stvarno osoban odnos zbog every day i ono dalo mi se, ne dalo mi se i sve i došla sam šest dana u šutnju, to su bila četiri razmatranja dnevno, dva utra, dva popodne, plus još misa, plus još razgovor sa pratiteljem, plus klanjanje, pa zajednička molitva, pa sašto znači ono, to je stvarno ko ima poticaj, u šutnju, toplo preporučam. Znači, htjela sam reći da... E, meni je na kraju tih šest dana, koliko god da mi je bilo teško, koliko god da sam se morala suočavati sa teškim stvarima, uh, opet sam se suočila sa prekrasnim stvarima koliko me Bog ljubi, koliko želi da upoznam svoj identitet i koliko želi da upoznam njega, koliko želi da upoznam njegovu slobodu, ljubav koju ima za mene. I onda sam ja, trebali smo na kraju svjedočiti, ja sam u suzama svjedočila kako... Uh, Zaključak svega je da ono što mi Bog može dati ne može mi niko dati. Ono što mogu kod Boga u osobnom odnosu s njim uh, dobiti, uh, ne mogu u nijednom drugom odnosu. Ja vjerujem da to čak možete i vi koji ste oženjeni ovaj, uh, posjedočiti i reći. Jer jednostavno ono, zbog toga je uvijek da, mm -hmm. ali volja je Jasno. da. Imam dva pitanja vrlo slična, ali vrlo plastična. Jedno sam čekao da nekoga opita. Ja sam čeko. Znači, to su bila prva dva p... ko je, ko je da prvi to Čekaj, su bila prva dva pitanja koja sam znao da ću postaviti kad, kad smo dogovorili ovu temu podcasta. Neovisno ko sjedi meni sa suprotne strane. da. Dakle, ovako, vrlo često se čuje u raznim prilikama, a, vjerskim razgovorima, vjeronaucima i sl. Boriš se s ovim, teško ti je ovo, hoćeš promijeniti svoj život, pojačati odnos sa Bogom, moraš samo Bogu otvoriti svoje srce. <laughs> Odlično. <laughs> to je najčešća ja bih yes. rekao vjernička fraza. Yes. To i ono gdje Ma su to... dvoje ili troje. To, to mi je još jasno. Jedan, dva, tri. Dobri smo. Kaj znači Bogu otvoriti svoje srce i kako se to radi? Kako se to radi? Plastično. How Želiš to, plastično? How to, how to. Znači, evo dobio sam taj savjet i kaj ja sad radim? Sad. Tri, četiri, go. Ajmo, Matej. Gle, znaš šta, ja mislim da ono toliko su ljudi to izraubali, taj izraz, da više ne oni sami koji ga koriste, ne znaju što to znači. I ono, ja mislim da nema čovjeka koji je ikad stao ili bolio pred ljudi ili ima nešto da nije to rekao. Ja sam prvi to rekao. Ja i isto. ti to rekao. Završi to radi Zašto mi to radimo? znaš no to je ono kad ne znaš šta mi pa onda kažeš ono Otvori svoje otvori srce. Otvori evo ga, gdje su dvoje troje Je, um, <gulazna> je. To onako, je kula, zna to Probijanje leda. Međutim, ajmo sad ozbiljno, ajmo sad ospijen, no. ha, Znaš ono, otvori svoje srce ili kao predaj svoje srce ili otvori. Ja bih rekao da je to... Um, da Bogu daš šancu. da šansu. Da... Ok, išao sam ovim putem, bilo mi je tako i tako, a svi ovdje kažu da si ti super, svi ovdje kažu da ti nešto imaš, svi ovdje kažu da će mi biti bolje s tobom. I onda samo da od ovog napraviš jedan klik, ok Bože kao dajem ti šansu. Je to znači kaj da, da počneš računati s njim u životu? A znaš, a ovi si di si na putu si. Ja bih rekao da da. da ono. Ja bih rekao da da. To je ono, otvori, predaj svoje srce. Ono, daj mu šansu, pusti ga unutra pa da vidiš šta će se dogoditi. Jer ono, mi prvi smo, mi, mi smo prvi svi prije nego što smo upoznali Boga. Misliš da je on dosadan, mm, da će da. ti u crkvi biti užasno, rađe bi partio i radio ne znam ono, sve šta bi radio. Da ćeš trpiti. E, da, ćeš trpati, da će trpi, da ćeš biti užasno trpi, e, međutim, predaj svoje srce, kao ono, ajde, ge, daj mu tu šansu, daj mu taj dijelić, i to je isto ono, kad se opet se vraćamo na tu vjerničku flosku, predaj svoje srce, iskreno, da ti kažem, ja ne znam, jel postoji osoba koja je odjedan put predala cijelo svoje, svoje. znači, nema šanse. To, ono, to je daj to je, utišno, je. To je dobro. Na, yeah, znači, yeah, ono, yeah. kako? Znači ja se i danas, dan danas borim s nekih stvari ako vidim da mu nisam predao, ono da yeah, ja želim yeah, kontrolu, yeah. da se to ja to, želim to, to napraviti. Znači, sorry, nisam mu predao svoje srce, Tak da ono, prejdem yeah. u svoje srce, ah, yeah. eh, kao lijepo zvuči, ali u stvarnosti... Da, uh, pa to bi trebalo zapravo, zapravo bi trebalo ti pitati Isusa, Isuse šta to znači? To ću, sam vidio kako se okrenula prema meni da ću ja morat neke, da će mi popisu. zapravo Da ću ja morat da, neke ovaj, napraviti. Da, ovaj, zato što ja isto to nisam razumjela a ovo što Mate kaže, mi pogod, mislim, mi smo godinama molili a, predmolili, odnosno animirali molice na našim otvorenim susretima i onda, ovo što je Mate rekao, da ono, to ti je jedna floskula koja je ono, malo si dobiješ na vremenu kak da još ono povedeš molitvu, ali i, uh, ja bih stvarno rekla, pita Isusa. Isto se šta to znači da ja otvorim svoje srce. Meni je to bilo jedna od stvari, baš mi zanimljivo da si rekao za kontrolu, mislim da je to nešto što je svima nama sklono iz razno raznih razloga, prije svega zbog određenih strahova. Mi ne želimo predati ili nismo ni svjesni da ne želimo predati svoje srce Bogu i mislimo da smo predali, a zapravo još uvijek imamo svoju neku tajnu agendu za određeno područje. Tipa neko traži posao, ali on ima točno ono, nema šanse da bi, da bi pružio šansu Bogu, otvorio svoje srce da možda sad šest mjeseci radi neki posao koji on ne želi zapravo raditi. A možda je to vrijeme u kojem će te Bog pripremiti za neko drugo, neko mjesto gdje, gdje te zapravo želi. I to bi možda bilo, ajmo reći, jedan da. način. Mislim, ovo, da, oprosti. Ne no. što je htio reći. Ne, da, da, oprosti. Reci. Ok. Nadovezujem se, to je moje drugo pitanje odmah. Dobro. Je to uh, sad Dva su. Je, može, nije, jer ga je ona sama otvorila. <laughs> ok. Ok. Moram pitati Isusa. Jest. Super. I prihvaćam to. Da. Vi ste puno toga temeljili na tome, evo, uh, uh, Bog mi je uh, rekao, uh, Bog mi je progovorio u srcu, evo, došlo mi u molitvi. Hmm. Ista stvar. Aha. Kaj znači Kaj Bog mi je progovorio u srcu? <laughs> znači kak, kak, kak znači kaj, kaj to znači kak se to dogodi kak se to manifestira i veto na to je osoban doživljaj mislim vjerojatno ćete mi reći to je o, osobna stvar ali ok jako puno ljudi way, sve pozdravljam i zahvaljujem kad ste slali pitanje ovo je bilo vaše najčešće pitanje kak ja znam da je to meni bog progovorio mm -hmm. a da to nije bila moja bujna mašta uz ogradu znači to može biti zasebna tema podcasta kako što ti može To htio reći. je okay. ok, ali samo, samo, na tu prvu. Znači, kak, kaj znači to? Evo, Bog mi je progovorio mom srcu moliti. O okay. okay. Mogu, ali, ne, Marija, Marija, možemo... inzistiram na Mariji. Inzistiram na Mariji. da vi reći. Vraćam lopticu. Slobodno se ti obacije, ja nemam problem s tim. Uh, pa prije svega, Bog, uh, Bog želi pričat. I uh, Bog želi na različite načine pričat uh, i On progovara stvarno kroz tisuće načina. E sad, uh, što znači Bog mi je rekao? Pa Bog želi odnosa. Dio svakog odnosa je da On razgovara i On traži način kako da ti progovori. Znači, kad se mi vratimo na početak uh, uopće uh, svetog pisma, Bog je onaj koji pita Adame gdje si. On je onaj koji inicira i on je onaj koji priča. I uh, Bog tebi želi reći, e sad, pitanje na koji način ti želi reći i pitanje kako ti je primaš. Slači, slači. Uh, znači, uh, imamo tu različite načine. Jedan, ne znam, na, način na koji Bog može progovoriti da neko stvarno osjeti u srcu nekakvu ili riječ, ili osjeti, uh, ili ne znam, prepozna, zna nešto, jednostavno ne zna zašto zna, ali zna nešto, ono, da ga Bog voli, da ga Bog ljubi, jednostavno ne zna, ali to je toliko jaka istina u njemu da on ne zna objasniti jednostavno... To je plod toga. Što? cijelo mi srce da me Bog voli. Nakon tisuću puta kad sam to čuo, cijelo mi srce. Koji plot to prati? Kako ja znam da je to... Pa čenđa, promijeniti se srce, promijeniti se... Čenđa. <laughs> čenđa. <Činđa>. Naš sleng. <laughs> uh, promijeniti se uh, prije svega način da ti uopće više kad čuješ Bog te voli, više ti to nije profana fraza uh -huh. i Bog je ljupa, više na, ne gledaš na isti način to evanđelje. Uh, recimo kad moliš mi u molitvenoj zajednici, često molimo za ljude, više ti nije jed, isto kad ti dođe osoba i kad, uh, kad... za nju dođe poticaj dok se molimo za nju da je Bog ljubi i da je to stvarno želi reći ili na bilo koji način kroz neku sviku ili nešto, ti jednostavno drugčije to gledaš. Dogodi se velika promjena. Kako ćeš prepoznati da ti je Bog progovorio? Ja mislim da je to isto jedan od, od učinaka je da, da ti se promjeni srce. Znači, jer Božja, Bog kaže u Izaji uh, da Božja riječ uh, se ne vraća bez, bez ploda. A plod uvijek kod Boga je... Bravo! Bravo! Hvala! Niste mi ovo pripremali, a? Hvala! <laughs> ja, ja nisam ju pozvat! <laughs> popisi vode, popisi vode! <laughs> Uglavnom, plod uvijek nekako je ono što na kraj krajeva kaže i u Galačanima plodovi duha. Plod duha je mir, radost, uzržljivo, znači svašta nešto, sad da ne nabrajam sve. Tu ti vidiš da ti se jednostavno promijenio. Promijenio se i stav kako na gledaš i na Boga, kako gledaš na osoban odnos Boga, kako gledaš na puno nekih i biblijskih, ja bih rekla, zakona, ono, pošto je oca i majku da dugo živiš, dobro ti bude na zemlji ili ne znam, ono, ne suđite da ne budete suđeni. Samo ovo da tebe Bog voli, može ti ono totalno otvoriti oči Ali, za... Ali znači kad smo kod tih plodova, znači rađe plodovima tih duha, znači mir, da? zanos, svi ti koji su nabrojeni, znači to bi bili nekakvi sigurni znaci da, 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 da je to, da je to... Pa ja bi rekla, ja bi rekla da, da, jedna od stvari sigurno je to, sigurno, sigurno. Jer Bog kad progovara stvarno, jer Bog ne progovara tako da on progovara, znaš. On progovara zato što želi susret s tobom. On želi susret sa cijelim mojim bićem, sa mojim srcem, sa mojim načinom razmišljanja. Meni se već mijenja način razmišljanja da ja više, ako sam prijemala problem, da hejtam ljude ili da osužujem u srcu puno ja više... Ako imam problem, sve ga manje imam, razumiješ? Znači, ono, zato što već u meni se nešto totalno mijenja, vraća na tvorničke postavke. To je preci ono si ti rekao na početku, da bi stvari ne bi mi s molitvom trebali mijenjati Boga, nego bi Točno. Bog trebao mijenjati nas u stvari. Da, je, da, je. to je taj neki plod. Meš izbjeći pitanja. Uh. <laughs> da, da, ovo je neistrpna tema. Da, ovo je neistrpna tema, ono, slušanje Božjeg glasa, ono, znamo, znamo da... Um, da Bog progovara, znamo da je to biblijski Znamo da svi možemo čuti njegov glas I ono, opet ponavljam Znamo da svi možemo čuti njegov glas mm. um, Ivan, ne, neću ići ić sad duboko ono, u, u citiranje i svega Ali uglavnom, to je ono što, što znamo kaže možda u drugom podcastu će, će, ovaj, će se ići dublje u to Možete nas pozvati uh, <laughs> Ja bi ovako za, za ovako površni level I da mislim da, da će neko ono, dao bi dva primjera, nekako koja su različita, opet se su komplementarna. Uh, prije dosta godina bi sam gledao jedan YouTube gdje bi bio je, čini mi se, Eric, Eric Gilmore se zove. Nebitno. Uglavnom, pitali su isto to pitanje kao, ok, kak da znam, jel to Bog, ili sam to ja, ono, šta, kak, kak, to zvuči, ono, šta je to? Aha. I da je jedan super primjer, rekao je, ako uzmete plastičnu kovanicu, i ako bacite plastičnu kovanicu, pustite da padne na pod, znaš kak će plastika odzvoniti na neki način. uzmeš znaš pravu kovanicu i baciš i pustiš je da padne, odzvonit će drugačije. Mm. U smislu, Boži glas jednostavno zvoni, jednostavno ovdje zvuči drugačije, da znaš da nije neprijatelj, znaš da je ono, Ivan deset neprijatelj dolazi mm. da ubije, ubije ukrade ubije. i uništi. To je kao, ajmo reći, lakše razlučit, ali onda kako razlučiti sam nešto Bog ili nešto ja, njegov glas i ono što ti tu da jednostavno zvuči drugačije. I bio sam sa Kelom sam bio sa ženom, sam by the way, Bog kela love you babes. Uh, uh, bili smo na, na, jednoj, imali smo jedan nagovor. I nakon nagovora, već sam ono šerao ovu priču, ali obožavamo ovu priču, i nakon nagovora došla jedna mala curica s mamom, i kaže ja oprosti kao jel mogu pitat pitanje znači stvarno je bila on, ovakva ono djete. i ja rekao, ah, kao a kao platko šta, šta će sad ono pitat šta će sad bit oprosti kao kako ja mogu znat jesam nešto ja ili je nešto bog i ja šta da ja ono, kao kak ćeš ti sad to objasnit naš oni ljudi su to, da, malom djetetu ljudi su oko tebe ono žele razgovarat ono imaš doslovno si u zeitnu nemaš sad vremena za nagovor i u principu njezina sestra je bila s njom i rekao sam joj ok, ti znaš svoju sestru, kad tebe tova sestra nazove na telefon, da li se ona treba predstaviti ili ti znaš kako ona zvuči, kao pa znam svoju sestru. Znači sestra ti se ne treba predstaviti, znaš ko je ona. Isto je sa Bogom. Zato što provodiš vrijeme mm. s njim, ti si već upoznao njegov glas i već znaš kako zvuči. Naravno da će opet se vraćamo na početak biti teško, da ćeš ono kao kako, točno jesam ja ovo ili jesi ovo Bog, naš, ali onda ono s vremenom ok ovo ovaj je bog ovako zvuči ovako mi sjedne u srce ovakvi su plodovi toga jer mi ne donose ono ne ubijaju ne kradu i ne uništavaju odnose ljude oko mene ne uništavaju mi mir snove šta god da, nego da. mi donose mir nadu ljubav, ono te plodove i ono to kad sjedne i to jednostavno zvuči drugačije je yeah. ok super je yeah. mi je super je yeah. još bi samo da, da, rekla da, daj. da, uh, da jednostavno Boži, Božja, Boži glas je uvijek onaj, odnosno njegova riječ je uvijek ona koja uzdiže, koja uh -huh. ohrabruje i koja tješi. Uh -huh. I uh, to je isto jedan od da. lakmusa kako da prepoznaš ono, jel, jel mi to stvarno Bog govori. Uh, jer ono, imamo ona tri jeli, glasa, imamo u svojim, u svojim mislima nismo sami. Ima jedna, jedna, je, jedna je ljudska, ljudska misao, jedna je nažalost, ali od džavla može biti, a može biti i od Boga. I ono, ovo što je Matej pričao, ja. znači, ovo su taktike zloga, a Bog ima totalno drugčiju strategiju i perspektivu. Ja. Da ću pitam neke, e, rekli ste da je poanta molitve, susret s Bogom. Ok. Hipotetska situacija broj 1. Što ukazuje da ćemo imati hipotetsku situaciju broj 2? No, <laughs> Hipotetska situacija broj 1. O kome pričamo? Pričamo o tebi? E... <laughs> ja ne sam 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 ja imam taj luksus sam, sam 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 Ja imam pitan. taj luksus Da <laughs> mogu postavljati stvari koje mene zanimaju Pod krinkom yeah, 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 naših gledatelja takav, Ma, Gledatelji eh, su pitan je, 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 je. Pitam za frenda <laughs> Najtraženije pitanje okay, A, okay dakle ako je cilj susret sa bogom uh -huh. da se to dogodi dobro ja idem na susret molitvene zajednice Tam će biti slavljenje bit će puno ljudi puno se je molilo uh, bilo mi je super vratio sam se napunjen uh, emocije zanos ovo ono uh -huh. li to bila moja osobna molit Hoćemo isti čas ne, <laughs> okay, ne, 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 okay, ne, Okay, ti možeš imati svoje mišljenje. Naravno. Moje mišljenje, moje mišljenje je ne. O... Ne? Marija? Uh, ne. Zašto ne? Jel' ovo sad brzo potazno po... ili mogu elaborirat? Ne, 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 možeš elaborirat. <laughs> sad, super, sam se ja čuje. <laughs> da, okay. da, ne, ja sam da sam se prozvao. Ja sam samo da, da, sam da se čuje. Pa ja donekle. Ne. Ok. Ovak. ovako. Ja, kad sa svojom ženom odem na večeru, još bolje, odem na koncert, super nam je, družimo se, posjetimo nešto, zajedno smo, mm -hmm. ustvarili smo uspomene, lijepo se vratimo doma sa tim feelingom, bilo nam je super na koncertu, sva što smo doživjeli. Međutim, kad dođem doma sa ženom, je tek ću onda biti intiman s njom. Tek ću onda razgovarat s njom, tek ću se onda povezat s njom, tek ću onda biti full onakav kakav jesam. Po meni, postoji opasnost da kad ideš od susreta do susreta, yeah. Znaš već di idem s tim. Yeah, yeah, yeah. <laughs> Ideš i od susreca do susreta i jednostavno to postane duhovno samozadovoljavanje bez ikakvog odnosa. Dođeš da se napuniš. Napuješ. Kao, idem na taj taj susret, taj i te zajedno da se napunim. Da mi bude ljepo da i ugodno. Da mi bude ljepo, onda se vratiš doma, onda baterija traje do idućeg susreta. Pa ono, kakav da. je to život? Da, ono, di je da. tu odnos s Bogom? Ono, dođeš samo da se malo pofriškaš. To je doslovno duhovno samozadovoljavanje. Um, međutim ima, ima istina ono što si ti rekla ti možeš na takvom susretu stvarno ono izoliraš se sam si i doživjeti ono nešto što će onda ponijest doma da. međutim to bi trebali biti izolirani slučajevi a ne pravilo i temelj na kojem mm -hmm. ja gradim svoj život i svoj odnos s bogom jer ja svoj život i svoj odnos s bogom trebam graditi doma mm -hmm. dok sam ono jedan na jedan s njim zatvoreno iza vrata jer tako ga zapravo poznam, tako tako, uh, ja za, zbog toga sam rekla djelomično ne. Ovaj, uh, znači, nama se puno puta dogodi na susretu, s obzirom da evo, možemo pričati o susretu Bože pobjede da uh, mi puno molimo, recimo prije susreta i nama Bog stvarno nekako stavlja poticaje, slike, uh, kakvi će ljudi doći, što će Bog radit, otkriva nam uh, što će točno, na koji način će se iseljivati ljude. Uglavnom, stvarno, Bog je predobar predobar što, ra što voli otkriti uh, svoje djeci što će raditi i koliko će to biti genijalno, uglavnom. Uh, uh, htjela sam reći da nama onda znaju ljudi kasnije doći, poslije doći. E, baš kad ste molili to i to, ja sam u fazi to i to i pitao sam Boga i baš ste to rekli što je meni zapravo odgovor. Kužiš, to je njemu odgovor osobni na, na, na ali je fora što je on imao, ajmo reći, ako bi to mogla opće staviti neke ako mi je to suludo, ali u neke gabarite kao devedeset 90 pet posto njegovog odnosa bogom je ovdje, a Bog mu je dao ovdje još. Mm -hmm. Znači, to može biti nadogradnja, ja Tako. bi rekla, osobnog odnosa. Da nije ili, ili I nije, nego je i, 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 a dok su, a temelji su, su osobno. Točno, da. točno, točno. Nama se recimo može, koji smo u zajednici, sam znaš i ti si isto u zajednici, može se vrlo lako dogoditi da ti moliš za ljude, da dolaziš, da služiš, da si mm -hmm. na tisuće susreta. Ja sam molitelj koliko puta mi znaju kasnije doći reći baš kad si rekla to i to je nemaš pojma ovo ono mislim tebi je to wow i uh, ja mogu upasti u zamku ono da čovječe pa vidiš ja sam rekla još sam i molila molila sam za druge i realno bila sam u odnosu s Bogom bila sam u odnosu s Bogom i za sebe i za druge u istom momentu ako me što hoću reći i mogla bi reći a dobro ja sam danas imala odnos s Bogom ali nije uh -huh. nije i dalje ono ovo što je Mate rekao, meni je to jedna od velikih stvari intima u osobnom odnosu s Bogom, baš zato ga i zovemo osoban, jer je osoban. Mm -hmm. I zato je uh, vrijeme intime i ono što Isus kaže zatvori vrata svoje sobe, uh, ono povuci se, izoliraj se i otac nebeski će ti dati. Znači ono, zatvori se, izoliraj se i u smislu mm -hmm. ono, in, baš intime, baš intime. Ovo sve može biti stvarno da. jako veliki u vremenima su hoće, u razno razim ono, jer Bog progora i kroz druge i kroz susrete i svašta nešto. Ali nipošto ni ne smije biti uh, jedino, uh, jedina, jedina stvar u odnosu s Bogom. Ja bi, samo bi još ono dodao kako si pričala sam razmišljao, ono, Jako je lako gorit za Bogom u zajednici. Oh, jako da. je lako gorit kad imaš tamo taj feeling. Jako je lako gorit. Da. I onda opet ono, odeš doma sa tom vatrom koja se onda doma polako prazni. Treba biti obrnuto. Doma Trebaš tu vatru raspirivati, da onda tu vatru koju imaš, da onda pretočiš u zajednicu i u zajedništvo yeah. i tamo gdje služiš i tamo gdje već jesi. Jer ako je sve tvoje i sva tvoja vatra koja gori u zajednici, na susretu, gdje god, što će se dogoditi kad se zajednica ugasi, kad se preseliš, kad dobiš dijete kad više ne možeš ići yeah, na zajednicu, yeah. tvoja vatra se gasi, yeah, ti si yeah. gotov jer, yeah. ju nisi, yeah. jer ju nisi ovdje gradio. Yeah još bi sama rekla, može se dogoditi ok, da, da ti ni nemaš ženu, djecu, svašta nešta, a i dalje ideš od susjeda do susjed, moliš za mm -hmm. ljude, prorokuješ, ozdravljaš i, i ono, sve redom radiš, a nisi s Bogom. I meni je bilo fascinantno kad sam prije koju godinu ono, onak, me nešto šamarilo, kad sam došla do tog kad je Isus rekao mm -hmm. a, Znaš na što mislim? Znaš na što, što... <laughs> I ja znam, htio sam to postaviti ko pitanje. Nismo li u tvoje ime? ime prorokovali. prorokovali um... Da, sve živo, ozdravljali, oslobađali, mm -hmm. ovo ono. I onda kaže, uh, reći ću, nikada vas nisam upoznao. Ja sam razmišljala... To je najstrašnija rečenica u to Bibliji. To je, da, da. Oću, aj, da. Oćemo pričati o to tome kao... <laughs> Ja sam se razmišljala, ček, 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 samo sa uh -huh. kako to nikad me nisi upoznao, pa kao ti mene znaš, ti si Bog, ti znaš što je u mom srcu i to se i realno zna, ali nikada te nisam upoznao u smislu da čovječe, nikada me nije upoznao, Nikad se mi nismo izdvojili, razumiješ, ono mm. jedan na jedan pričali, razgovarali. Uh, nisam dopustila Bogu da plaće sa mnom, da, da, da me tješi. Znači, sa, ono nismo predala svoje srce. <laughs> <laughs> točno, <laughs> točno. Točno. Ovaj je a onda dođeš, ono, dođe Isus kaže ono došao sam uh, da život imate u izobilju da ga imate. Uh, ono i ono kao pa došli svi su se zbog mene gdje ja idem idem u nebo pa ono ja to sve radim da i doći ćemo u nebo vrlo lako postane radim zato da dođem u nebo mm -hmm. a ne želim biti sobom i ovaj, me, meni je to isto bila prestrašna rečenica u smislu ono doba jedan ono ček ono provjera mm -hmm. ok di sam ja Uh, tako da ono, zapravo jako zanimljivo i je. meni je to pomalo i zastrašujuće da se tisuće, evo, četrdeset tisuća ljudi koji prati YouTube kanal, uh, mi ono, ne znam, otvorili smo se kao zajednica daru ozdravljanja, sada primamo razno razna svjedočanstva, ali i dalje to ne smije i ne može zamijeniti moj osoban. Jer ja ne, idem, ja ne idem s Matejem pred uh, ili s tobom ili sa Božjom pobjedom ili sa svojim duhovnikom ili ne znam s kim, ne idem pred Boga oca. Ediš ni s mužem ni ženom. Da? Da. By the way. Da. Da. Ne znam da li imaš na listi pitanja, ali... Ne, već ste pokratili dobar dio njih, o, što tako je da nastavi. Otvor... Ono <laughs> što je Marija otvorila, zapravo tvara ono polako legalizam ne znam. Je, je. Htio sam pitat za nekakve opasnosti u molitvi. Legalizam. Ajmo sad legalizma držat. Legalizam u molitvi. Molim te, nastavi. Daj mi <laughs> sam prije ide. molim te dodaj. Vidim da ne šest. Daj mi dodaj kolačiće sad na sekundu. Znači onda će zanimljiva. mi doći. zube će mi doći. <laughs> Mislim da si ono super se dotakla toga. Pa radim sve što trebam. Da, da, da. Pa nisam li ja ovo. Pa sve radim ispravno. Zaista Zaista, zaista kažem nisam vas poznavao, ne, ne poznam te. I da pričamo o legalizmu, kad pogledamo u Evanđelje, m, jedina skupina ljudi koje je Isus ono, javno vrijeđao ponižavao, Upomine, da. Da, to je bilo super, kao samo nas je opomenuo, vrijeđao, doslovno vrijeđao, užasno. I za koje, što bi se reklo, kao da izgleda da za njih nije imao milosti, su bili farizeji. I mi mislimo, to su farizeji, to je to bilo onda, živjeli, kako nisu vidjeli, prepoznali i skužili pa isto tako kao što je što bio glavni problem onda e pa isto tako je i dan po mom mišljenju mm -hmm. je i danas to veliki problem koji se onako zavukao se podvukao problem legalizma OK prvo možda da definiramo legalizam Da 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 bilo bi lakše Legalizam je kupa jedno s bogom legalizam je ja ću činiti i svojim dijelima se spasiti ili svojim dijelima zaslužiti nešto od boga Znači ono, ja tebi, ti meni i zbog toga što sam ja išao i izmolio ne znam koliko devetnica, 30 devetnica, krunica ovih onih, e sad ti meni traži dati da, da. tu moju nakanu za koju sam ja tražio. A onda kad je ja ne dobijem, e onda je Bog nije stvaran i Bog nije živ i ne znam šta, ja sam toliko toga izmolio nisam dobio ništa. Um, uglavnom, to je legalizam. Uh, Čekaj da se vratim na ja samo htjela... htjela Ne, htjela bi reći da m, nažalost nismo operirani od legalizma. Da, ono da, to da. je nevjerojatno koliko misliš da se se riješi od toga. Koliko su tu slojevi. Da. A, zapravo su slojevi najviše iz nepoznavanja uh, ja, ja, gospodina. Ja, ja ovo frustracije koju sam ja pričao ranije, da. bacanje Biblije u zid, bi došli zbog legalizma. Jer sam i ja Molio, ne znam koliko sam tad molio, nije opće bitno, ali tad mi je bilo bitno koliko sam molio. Da. Ja tebi molim, ne znam, 45 vidi, vidi minuta, molim, ja radim Obvizujem ovo, je, ja tako. molim tri krunice dnevno, ja molim sve pobožnosti, ja idem na ispovijed jednom ja, tjedno, ja ja ja. ja, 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 a vidi kak je meni, a da. ti meni ništa. Pa znači ne može biti ono čišći legalizam od toga, ono. Je. <laughs> yeah. Znači ono, sram, ono, shame. <laughs> znači, i uglavnom, kažem, gledamo te farizeje i kao čudimo se kak su farizeji ludi. pa kad su ludi, da, da, da. I ono što je, što je jako zanimljivo, i opet se vraćamo na ovaj citat koji smo rekli, nisam vas poznavao. Farizeji su izvršavali sve mm. točke mm. zakona. A nisu prepoznali onoga koji je bio doslovno pred njima i u kojeg je sav zakon zapravo upućivao. Jer su se toliko zagradili u taj zakon da se nisu mogli iz njega izvaditi van. Da. I, jer, I to je zašto je vjerojatno sad ono, da li su imao milosti za njih. To je ono što je bio najveći problem farizeja i legalizma je što su farizeji spasenje našli u zakonu. Mm. U stvari su se zatvorili s tim Njihovo, njihov spasitelj nije bio Isus, nego bio zakon. To je bio njihov spasitelj. Isto radimo mi kada je moj spasitelj i moj način plaćanja ono što ja radim da bi onda nešto dobio. To je taj ono kupo prodeni, ili poslovni odnos s Bogom ili kako god ga ali hoćemo to čak znaći. onda nije ni odnos, da. Ali da. je, to moramo nekako nazvati, ali realno to nije odnos onda. Da. Jer ti da, da ja tebe samo zovem kad te trebam, daj mi ovo, daj mi da, to ovo. To je uslužna djelatnost u stvari. Točno, da. točno. Da, onda je Bog automata, ne, to, ne otac, ljubav ili već što on sve je. Dobro, a daj mi sad recite, ovo mi je super cijelo kada se tiče tog kupovanja. Ali koliko je vama bitno... Sjelo ti je. Svi smiju. Ne znaš, mi, svi, svi smiju. Moj... Super mi je cijelo. <laughs> Zapravo si pokazao da su sva pitanja za tebe. <laughs> a, da, ti sam iz pitanja u pitanje to dokazuješ. <laughs> Ljudi će prepoznati koliko sam pitanja publike u, ugradio u ovo. Zanima me, jel mi možete dovesti u nekakvu vezu a, sakramentalni život mm -hmm. i vašu osobnu molitvu? Postoji tu, kako vidite, tu korelaciju? Mm -hmm. Ok, s jedne strane, u stvari ništa. Evo, korelacija, točka. Uh... Marija? Ovako, ja e, sam stvarno osoba koja jako voli sakramente, a, jako volim presveto i mm -hmm. ono klanjanje, neš, meni je stvarno predivno, vjerujem da na jedan način imam tu milost da mi je gospodin dao da, da volim. Uh, i ljubim i, i razumijem da imaju ljudi koji imaju poteškoće, koji ne znaju, koji misle da je to ono, on evnišne osjećaje i svašta nešto. Uh, s druge strane, osoba sam koja skoro svaki dan ide na misu uh, i ja mogu reći da ne mogu razdvojiti jedno bez drugoga. Uh, u smislu, uh, recimo ja najčešće idem ujutro na misu i volim kao dio svog osobnog odnosa s Boga jer pouzem se u to da du sveti uh, vodi crku uh, i tamo je godina ABC uh, i da će meni Bog progovorit stvarno i kroz evanđelje dana. I ja znam nakon mise, u toku dana već kad, uh, kad mogu od svog rasporeda ali pokušavam imati neku neko fiksno vrijeme, ali to baš uh, ne možeš u neke godine kad dođeš imaš tisuću obaveza služenja ovoga, onoga, onda jednostavno dobro, eta ćemo uh, imat tu. Ovaj, volim ući uh, razmatranje baš tog dana uh, i ona Isuse što, što se mi htio reći s ovim što mi želiš reći u ovoj situaciji u kojoj se ja sad nalazim u mom životu i stvarno mogu doći da uh, da mi jednostavno ono, Bog puno puta je progovorio. Čak ono, do, još i dok nisam otišla u osoban odnos s njim nakon mise, da mi već tada mi se otvorilo tijekom mise nešto i onda, ne znam, dogodi mi se da sretnem nekoga, on baš nešto re, kaže što mi ono kužima, ha nešto. Mi Bog govori. Tako dakle, da ja bi dio ono i, i pričesti i e, sakramentalni život definitivno bi ohrabrila da e, to ide zajedno. To, ne, to ide zajedno, mm -hmm, nije isključivo. uz korelacija. Ja primjećam to iz svog iskusa, mogu reći da da. Matej. <laughs> De, mislim da uopće ne treba ono, pričati o važnosti, ono, sakramenati, to uopće to nije... Diskutabilno. Uh, to uopće nije diskutabilno. Uh, opet ću biti malo provokativan. Što ne? Što ne? <laughs> I vratit ću se ono što sam rekao na početku. Da li ono što ja činim uh -huh. me vodi u dublji odnosa Bogom? Da li me to vodi Isusu ili ja to odrađujem? I ne. Možda, nadam se da vi znate ili neko, neko ovdje koji je onaj redak u katekizmu katoličke crkve koji kaže da čak sakramenti nisu valjani ako nisi unut... Ne, a... -a? ne, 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 -a? ne da nisu ne, ova kaže a djeluju eks operaoperarom to znači da kad su podijeljeni neovisno dobro podijelitelju i primatelju dobro ali... ali da je njihov učinak ovisan od tome o tome e tako gospođo e, to, jo, to. tako je tako pisat ćemo njihov učinak da hvala ti znači da njihov učinak kao kako si rekao? A, ovisan o raspoloženju primatelja. Tako je. Da li ću ja doći, s kakvim srcem s ću ja doć o. na misu, s kakvim srcem ću ja ići na ispovijed. Ispovjed, I da li ću ja ići na ispovijed jednom godišnje, dva put godišnje, da ga odradim, da ga odradim da ili ću doći sa pokajanjem ono di ću srce razvaliti, reći ću ono jer iskreno ono pravo pokajanje je okretanje za 180 i ti kažeš ja više neću i pravo pokajanje te zapravo vodi u odnos sa tako Bogom. Je, tako. To je pravo pokajanje. Da si ti okreneš grijeho, ali ne samo da se okreneš nego onda ideš prema Bogu. To je pokajanje. I di ideš, ideš Bogu, ideš u odnos. Tako da neodjeljivi su, ali opet s kakvim, s kakvim srcem zalaziš ono. Yeah je. Yeah. I zato je oprosti. I opet da, se vraćam možemo vratiti na legalizam. Da, da. Ja se sjećam uh, baš uh, jedne faze svog uh, tamo negdje prije 7-8 godina kada sam počela kužiti da ja idem na misu samo zato da idem na misu. Da. I upravo zbog uh, ovo što si rekao, legalizam, ja sam skužila pa ja uopće ne idem srcem na misu. Da. Ja uopće ne idem srcem uh, da ja razmišljam da se ja u srcu želim ući u odnos s Bogom, da. da želim čut, jer ono, skužila sam čuće, ja to idem od Rađenovića. ha plusić, ok. I to onda znači da si privila onako kako da. si došla. Tako je. I ništa nije promijenilo. Da. I onda sam skužila, uh, čak samo ovo ne može tako. Uh -huh. I onda sam Uzela sam se čak tri dana, što je meni bilo ono, a zapravo je umirao u meni moj legalizam, yeah. ja bih rekla. Uh, ono, uh, prolazila sam kriza i ovo ne idem na misu. Uh, ali sam se čistila od tog, ja bih rekla, baš legalizma, gdje sam ono rekla, ne, ček sam malo, ono, nešto ne valja sa mnom, odnosno u odnosu yeah. s Bogom. I tako da sam ono, tri dana rekla, ne, neću na misu. Moram, moram, moramo se suočiti s ovim, Marija. Yeah. Ovaj, i, uh, I moram priznati da, da mi se tu dogo hodio preokret, kad sam baš ono uh, došla u istinu. Jer ti kad si u odnosu, kad ti želiš odnos sa Bogom, ti zapravo želiš istinu. Želiš istinu o sebi, želiš istinu o Bogu. I, ta, i to se mora onda prožimati na sakramentalni život, to što mm -hmm. si ti rekao za ispovijest, za pričest, za, priče, za uh, misu, da. za sve moguće oblike uh, sakramenata i pobožnosti. I pobožnosti. Uh, ne znam... Ja razmišljam, vratit se na pobožnosti uh, jer je jako slično zapravo. Uh, svaki dan u uredu uh, molimo, kako je ured, naš ured, ja sam zaposlena inače za sve koji ne znaju, Uh, u zajednici i u uredu Bože pobjede koji je odmah do crkve jednostavno ono u podne, brate, mi smo ispod zvonika, znači zvoni, zvoni ne nemo, možeš, koliko je glasa, ne možeš ni moliti Anđeo gospodin, ni sabrano nego moraš čekati da završi, tako da mi pričekamo da završi i onda molimo i sve stva, stvarno stav srca hoće ja ući reći Anđeo uh -huh. Gospod, najveste evo službenice Gospodnje uh -huh. Ja jednostavno ne mogu na takav način. Ja kad krenem moliti, Anđeo Gospodin, ja to vjerujem da se dogodilo od ovog uh, promjene srca kad sam stvarno počela imati osoban odnos s Bogom. Ja razmišljam šta je, šta je Gospa rekla, evo službenice Gospa, neka im bude Jesam li ja, Isuse, spremna danas uh, svano ti to reći, mm -hmm. gospodin? Jesam li spremna reći, neka ti bude po tvojoj volji? Znači, tebe mora to voditi da se tebi mijenja srce, da se tebi raskrinkava šta ti je u srcu, da dolazi sloboda i ljubav, ono što, zbog čega je Isus došao. Da se jednostavno, da se ti mijenjaš, da počinješ živjeti svoj identitet pravi koji je gospodin namijenio za tebe. Jesmo ti odgovorili? Jeste. Sad da se, da, da se vratim. Uh, <laughs> Spominjali ste oba dvoje u prvom dijelu podcasta priče o sezonama. Marko Blagović naš znači, je tu isto to govorio zadnji put kad je bio. Ti si, Mate, rekao sezona, ne znam, zima, jeseno, ovo ono, u kojem si odnosu s Bogom. Hipotetska situacija broj dva. Evo, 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 evo ga, evo ga. Neko se oženi. Neko dobije dijete, primjer Nimalo, <laughs> ne, letko, ne, letko. I... Sali su pitanje. Njemu se životne okolnosti stvarno drastično promijene. Da. I nekak je tu osobnu molitvu doveo do, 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 do nekakvog svog okvira i bio je zadovoljan s njim, bio je u svodnu, na, na, na safe side s njom. Promijene mu se životne okolnosti. Jel, Okeda okay mu se mijenja i osobna molitva, ne misleći tu samo na stav srca, nego je na formu osobne molitve ili on treba biti uh, ratnik koji će unatoč svim okolnostima ići glavom kroz zid i boriti se za svojih pol sata mm -hmm. sat, pet sati. Evo kaj je, tu, kaj je tu mudro, kaj je tu legalizam, kaj nije, kaj je da pojasnim sve može biti priča: a evo ja sam sad sa svojim djetetom, ok, to može biti isprika ali ti stvarno možeš zanemarivati svoje mislim, staleške dužnosti koje, ti je, koje si pred Bogom dao, da, zavjet za njih. Pa ja ću ti odgovoriti kad se udam i kad rodim dijete. Dobro. Ovaj. <laughs> A, mogu reći ono što recimo konkret, za konkretnu hipotetsku situaciju. Reći. Mogu, da. Uh, htjela sam reći ono, ono što sam čula od svih naših žena i prijateljica u zajednici mijenja se forma. Ono što mogu vidjeti po onima koji stvarno... Je to sezona? Je to ta sezona? Ne, ja ne bih rekao. Pardon, sorry Marija, <laughs> uh, mislim, uh, mislim da se može dogoditi uh, promjena forme, ali ja bi čak rekla da se može dogoditi da, da se prati paralelno i sezona. Jednostavno, mislim, to je odnos. Uh, ne znam, me, meni se recimo, kad pogledam u odnosu, ne znam, prijatelja, u odnosu braće, uh, me, meni, se, meni se mijenjaju neke, neki izričaj. mijenjaju mi se, ne mogu reći da ne. I mislim da je isto tako, što se rekao u odnosu posla. Jeli? Uh, pa može se dogoditi. Ja postajem uh, i kolegica, imam i kolege. Uh, mislim da jednostavno, baš zato što je molitva. Uh, uključuje sve nije samo za nekakav uh, i osoban odnos nije samo neki uh, da je ti smjesiš u neku ladicu nego ona zapravo treba i prožimat sve iz svog živo, uh, u tvom životu tako da se sigurno moraju neke stvari isto i da će se neke stvari mijenjati Sjetio dobrog pitanja nakon mate čujemo Mislim to je um, moje mišljenje Da, ovako ja bih rekao ovako forma Forma će se mijenja, htjeli, ne htjeli, kad se životne okolnosti promijene. Ja. Ono. Kad se ženiš, kad dobiješ dijete, djecu, ne možeš držati istu formu. Međutim, ono što se dosta ljudi bori i što ljud, dosta ljudi kažu je a, kao sad se ženio, sad si dobio dijete, više ti neće biti ko prije Aha. u negativnom kontekstu. Mhm. I ja mislim da je to jednostavno laž od neprijatelji trebamo zgaziti ono, u korijenu. Da, nećete biti kao prije, ali ne u lošem kontekstu nego će mi biti još bolje, zato što se sad forma mijenja, zato što me Bog zove da se uzdignem još više, jer sad više nisam ovdje da smo samo oni ja, nego sad ja već odrastam, sad se ja već imam brinut za ženu, sad ja već imam brinut za dijete, sad ja već stasan kao lider, kao muž, kao žena, i sad kada se moja forma mijenja, sad će biti još bolje, jer mogu, ovako ću reći, ono, Kološani 3 imamo u Kološanima 3 ono reci 17 i 23 sve činite kao da činite u sve čini sve što činite činite u ime gospodina Isusa i onda ono 3 23 što god činite činite kao gospodinu što znači da što god činimo kroz svoj dan mijenjamo pelene mm -hmm. radimo a, vozimo se u tramvaju što god da činimo da možemo posvetit, da i da može biti sveto, što znači sve što činimo može biti sveto. A ako je sve što činimo sveto, onda živimo u njegovoj prisutnosti stalno, onda moja molitva ne prestaje i moja forma će se apsolutno promijeniti. Samo da još ovo dovršim, još samo bi dao primjer. Um, moja žena, oženili smo se prije tri mjeseca, Kela je, ono oduševila me neki dan, došli smo bili s puta, Imali smo ono, kofere sa, sa ono, prljavim vešom i bilo je ono vrijeme, ok, ono, šta ćemo sad, kao idemo ono, izmoliti, jutro kao idemo izmolit I ja se sjećam, ja sam se sjeo, stavio ono slušalicu, stvorio Bibliju, ona krenuo ono, raspremati kofer. I ja ono automatski kao, kao daj ono, naš, ono pomoć, nešto ti ono sad kofer raspremati, ja ću ovdje ono moliti. Kaže ono, nema šanse kao, sjedni, kao ti moli, ovo je moje slavljenje. Mm. Ovo što ja sad radim za tebe, za nas, za našu obitelj, to je moje slavljenje i to ja prikazujem gospodinu. Ja u tome osjećam gospodina, jer činim ono što trebam činit i opet ponavljam ono kološanima. Ako što god da činimo, možemo posvetiti, znači da sve što činimo može biti sveto. Da, Niš, izbili ste mi pitanje. Uglavnom, htio sam, sam pitat kak, uh, ja ne znam redak, uh, ali piše u, u dijelima apostolskim, jel to tamo uh, Uh, uvijek zahvaljujte bez prestanka molite. Bez prestanka molite. Ili, ili ko što se kaže, gospa je cijeli dan molila. Uh mm -hmm. Ok, Remiraci, to konkretno znači ako imaš zadatke, ali to je sad bio odgovor u stvari, pretpostavljam na... To... da, ono, da. jer znaš ono, imaš, kao imaš osobnu molitvu gdje se ti izdvajaš i kao kaže ono, Isusa vi kad molit, u, ti kad moliš uđi u svoju sobu zatvori vrata, ok, znamo imamo to i s druge strane ti ne možeš cijeli dan imati zatvorena vrata onda imamo onaj ja mislim da je to Ivan 15 i ono vi ste trst vi ste loze, ja sam trstavi loze ostanite u meni taj ostanite u meni je kad izađeš van jer ono njegova prisutnost, odnosno odnos s njim, nije uđeš i izađeš iz sobe ili uđeš po i izađeš van. Nema, ono ušao si, sad sam se ja molio, sad sam izašao. Molitva i odnos s njim i njegova prisutnost je stalno, to je jedno. Znači ja kad krenem ujutro molit, ja, ja ne želim stati. Ja ne želim stat molit. I kad do, doslovno završim ta, tu molitvu iza zatvorenih vrata, ja se dižem i dalje onda sve što radim želim da bude moja molitva u njegovoj prisutnosti. I ja ne želim napraviti ništa u svom danu što bi narušilo njegovu prisutnost, što bi narušilo, o oh Bože, plaće mi se, što bi narušilo ono, tu ljubav i ono što osjećam ovdje Prema njemu, ono, to se odnosi ne samo na moja dijela, ono, daleko su već moja dijela, nego na misli da ono što opće mi dođe na pamet, da, da, da srežem u korijenu da kažem ne, ono, da, da, baš ono, da me ništa ne, ne makne iz njegove prisutnosti, jer da sve što činim da bude sveto. Marija preuzmi, meni treba trenutak. Um... Pa i meni jer ful se mogu u tome a, prepoznat. A, ja bih rekla, totalno te mogu razumjeti to što pričaš jer a, ti nemaš osoban odnos s Bogom tako da on bude u nečem, ovo što sam rekla i ne, ti zapravo kad uđeš u osoban odnos s Bogom, kad ga imaš, ti stvarno ne želiš da on nikad ne prestane i želiš da on poprimi različite oblike. Zašto? Jer želiš upoznavat Boga stvarno još više, još dublje. Uh, želiš ga onda i slavit. Želiš onda i služit mu. Želiš ono jednostavno ne želiš stalno biti u odnosu s njim. I ono, zato zato skroz mogu se s ovim što on govori ovaj, poistovjetiti i reći da se slažem. Ono, to je to. A daj mi sad Recite, na drugu stranu, po vašem iskustvu, postoje nekakve opasnosti koje stoji za ulaženja u osobnu molitvu? E, pa ovako, na prvu, a, može postojati opasnost da ti je važnije što je Bog tebi osobno objavio i da sadržiš jedino isključivo onoga što a, si ti primio u molitvi i, i uzežeš mm -hmm. to čak u jednu vrstu idola a bog tebi progovara i kroz druge ljude mm -hmm. i kroz druge situacije tako da može biti opasnost u tom smislu uh, to je nešto ovo što bi možda rekla na prvu uh, i možda ono što sam rekla ranije da se može dogoditi ono jedna vrsta ono nezdrave introspekcije ali gdje si ti mali bog i gdje je ono jednostavno ne puštaš boga da bude bog van tvojih okvira ono opet ga stavljaš u svoje okvire tako da može biti isto Uh, ja bih rekla jedna ono, opasnosti da bi mogla biti ta, da. Razvaljala si ta, ono, definitivno je meni introspekcija, da. definitivno. Uh, I to si super rekla isto, da ono, moja objava je moja, ono, da, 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 da stavljaš to iznad svega. Uh, uspoređivanje, mhm. uh, a Marija, Marina molitva izgleda ovak za šmane izgleda tak. Ja ne molim dobro. Znaš ono kad uspoređuješ uh, svoju molitvu, znači ne možeš uspoređivati odnoso, ono to se da. opet vraćamo na to. Um, isto bi tako rekao, ono postoji opasnost od, da želimo sve znati, da želimo znati neke tajne ili ne znam šta, onda ono pitaš Boga neka pitanja, da, da. Ili ono životna ili teška ili zašto i želiš proniknuti dubine, ne znam di želiš ono otići a ne njemu, kao što bi trebao. A, uh, ili... Uh, kompleks. Ja da. ću sad za druge. Da. Da, da. Ili, ili jednostavno, doslovno Boga pitaš koju majicu da obučem jer si totalno nesposoban. Mislim, to govori o nezrelosti tog identiteta. Assolutno. Ono, a šta da radim, šta da obučem, šta, znaš ono... Šta bi tebi mama i tata rekli da s 30 godina ih pitaš ono šta ću obući, ono, pa Čovječe mislili bi da nisam normal, da su napravili užasan posao odgajajući me. Nego, ono, Bog želi da se izgradimo i da rastemo i da onda sami znamo donesiti neke odluke. Znači, to je isto nekakva takva pitanja. Šta još? A druga strana toga, li imate neku priču za podeliti, ne znam, svjetočanstvo, iskustvo, kad bi nešto što vam je po svim tim kriterijima, rekli smo plodovima, vam Bog progovorio o vašem srcu u vašoj osobnoj molitvi, mm. a da se poslije na neki način stvarno uh, aktualiziralo ili, ili se manifestiralo. Imate nekakvu priču o tome? Znači nekakav pozitivan pozitivan plot koji ste vi primili i stvarno ste vidjeli da, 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 da vam je to Bog uh, već na neki način naznačio ili, ili, ili dao predokus toga vam u osobnoj molitvi. Je te prvi. Evo ti, jer očito znaš kaj bi rekao. O ono neko pita, još nisam naučio, već je kraj potpesta, ajde dalje, nisam naučio. Um, a ne znam, uh, recimo dva ono, ba, mislim banalna, nisu banalne, uh, imam dva primjera koja su... O, uvijek pričam. Koja uvijek pričam koja su ono, i prvi je, prvi primjer je bio sam doslovno doma na kauču, ništa ono, slavljene, ništa posebno, niti sam ga išta pitao, niti znači ništa, ništa. I ono, doslovno sam vidio ono, svoju knjigu, vidio sam naslov, vidio sam kak izgleda, znao sam o čem trebam pisati, znao sam da je to knjiga o osobnoj molitvi. I ono, onda mi je samo bilo, ok, Bože, kad? I osjetio sam da kaže, ono, da mi je odgovorio kad god, ono, kad god želiš, ono, na tebi. Je. I ja sam rekao, ok, bio je, tamo je bio covid, lockdown, rekao, sad ću napisat, ono, i Bože, ja krećem sad, ono. I recimo to je bila jedna od ono ovaj jedna od konkretnih ono super super konkretnih stvari i takve stvari se dogono po meni je to ono velika stvar i no. se da si vidio knjigu ono naslovi šta ćeš pisati to da si dobio uputu od Boga no, to mi se dogodilo tad više nikad Ona da ne bi ljudi mislili <laughs> ali to je ono super primjer uh, i drugi možda bi rekao ono isto jedan od tih većih za, za Kale, za ženu sjećam se um, Išli smo na naš treći ili na naš četvrti date. Znači, tek smo se upoznali, znali smo se deset dana. Dva tjedna smo se, tjedna smo se znali. I sjećam se, tamo je došla, ono, po mene s autom i ja sam, ono, ruksak imao i već, ono, ona dolazi ono, ništa, idem se sad, ono, pomoliti prije. Um, spustim ruksak, kleknem se, ona brzo kraj kreveta i kažem Bože, imaš moje da za Kejlu. I nisam očekivao odgovor, nisam tra... ništa, sam sam rekao, ono, imaš moje da. I toliko sam jasno u srcu čuo i ti imaš moje da, da sam se A... doslovno ovako krenuo, ono, kao, kao je li neko ovdje, ono, nisam, nisam, ga čuo, ono, što bi se rekla audio, nego ovdje je toliko zazvonilo da je bilo, wow, ono, to, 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 to je baš bilo, ono, to su neka dva baš velika, velika A... i opet ponavljam, ono, svima, to se dogodilo ta dva puta u mom cijelom životu, ono, to, neka nam Kejla napiše u komentar kako je ono to svoje čula. <laughs> <laughs> uh, Marija. Uh, ovako, ja sam prije nekih. Ja mislim pet ili šest godina, uh, trebala san. jest, uh, trebala sam se preseliti. Sad uh, bila je situacija da ono trebam kroz neki kraći period, jednostavno ono radila se par dana da trebam naći stani, sad ono, nemam gdje, nemam kako, a jednostavno tako je ono stani pani da. situacija. I ja sam ono, isto imala osobnu molitu odnosno osoban odnos s Bogom već nekoliko godina. I došla sam i samo odjedno mi je, kao da sam čula glas, odnosno mogla nekako prepoznat poticaj, nazovi tu i tu osobu kao ono, sigurno ćeš do, sigurno ono, nazovi ju i riješit ćemo ono, riješit ćeš problem u smislu skući ćeš se, odnosno imat ćeš gdje bit, nešto što ono, moraš riješiti, mislim da svi koji traže stan da se mogu prepoznati u tome. I sad ja ono, da, da, može, može, je, je. I sad kad sam ja što najveće to se dogodilo baš ono kad sam bila pred presvetim. Ovaj, dobro, dobro, čim ja izađem iz kapele, može nazvat ću i ja zovem. I prije nego sam nazvala, prošlo mi kroz glavu, ček sam malo. Mislim da se to ta nisam sjetila. Prošlo mi je kroz glavu, u. A pa ja znam sad tri osobe koje su mi rekle da ih je ta osoba odbila jer je rekla uh, da je uvjerena da treba živjeti sama i da ne, da iako ima prostora za još jednu osobu, ne. Ja se mislim, dobro, ok, ček. Ja imam osjećaj, Bože, da si mi ti to rekao u povjerenju da jesi, uvjeri da jesi, ja je zovem. Ja sam je nazvala. A totalno je luda situacija zato što sve govori kontra, jer stvarno su osobe, ono, kategorički je odbijala. Ja sam nazvala i rekla, Egle, gle, tražim stan, trebamo. Pa evo, mislila sam, ako želiš, može, nema problema, ajme, baš će nam biti super, e, je, baš se veselim, ono, ja sam ostala paf. I kasnije sam pričala to toj osobi i ona je meni sama rekla da je istina, da je odbila, da ne zna ni sama zašto, ali da je odbila prije mene tri ili četiri osobe i da jednostavno kad sam je nazvala, znala da, da, da treba. Tako da dakle, to mi je ono nešto što mi je plastično. Ono, znaš da, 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 da je top. meni osobno Bog progovorio i ono utjelovio to. Da. Top, da, da, plastično top. smo i tražili. Dobro i sad za kraj uh, podcasta. Uh, zanima me, ja, ja bi to i dalje volio s nekim receptom otići. Uh, <laughs> da li niš, si ništa, ništa, naučio, ništa naučio. Da si vremena s nama. A još ne poznaješ? Uh, ne, ovako, ne, ozbjero. Uh, meni je stvarno super, uh, super bilo. Meni je stvarno super bilo i kad se dođem doma ispričat ću mojoj Ivi kak je super, kako ovo, kako ono i gledat ćemo skupa taj podcast. Zanima me, nakon kaj me taj prvi navala oduševljenja ovoga pusti, mm -hmm. ako hoću, sjetim se te odluke da hoću više rast u, u, u osmenom odnosu s Bogom kroz molitvu. Kaj ček se moram držati kad popusti sad ta, ta emocija i zanost nakon ovoga kaj ste vi pričali? Mm -hmm. Je ima neki ono how to tutorial? tri koraka do, dva preduvjeta, um, savjet koji bi dali, Matej. Juj. <laughs> pa Marija. Uh, ok, ok. Prvo, molitva nije forma i to ono, to odmah sreže nažalost sve u korijenu i kad gledamo, koliko imam vremena, imam, daš mi završno, daš mi ono minuticu, Vrta. dvije još, a sve mi daš. Uh, i zanimljivo je kad gledamo Isuse i njegov odnos sa ocem, uvijek ono puta puto evanđeljima čitamo Isus se povuče u osamu i ode Isus rano jutro još za mraka kako bi molio. Provedeno ćemo... I provedeno ćemo... međutim mi nikad ne znamo kako kak je to izgledalo. Što bi značilo Isus nije htio nije nam htio to pokazati, da ne bi mi toga napravili formu i formulu i tri koraka do uspješne molitve ili pet koraka do nečega. Zato što je to odnos i zato što je htio da svako osobno ima svoj i svoju vrstu ovaj odnosa. Međutim, postoje neke naravno ono zakonitosti duhovne, a to je ono, prvo pojavi se. Pojavi se, koliko goda teško bilo, koliko god dosadno bilo, super, koliko god nemo vremena, pojavi se. Za početak se samo trebaš pojaviti. Znači, samo ustraj i pojavi se i nemoj, ono, nemoj odustat. Ja bih rekao druga stvar, a, dođi kakav jesi, to si isto već ti rekao, to su već spominjali. Znači, ako ti se ne da molit, i ako misliš da je to glupo, e pa recimo ovo je glupo. Ali ideš ne... molit, tamo mu kažeš ne da se Tako dakle. je. Znači, to je ono, pojavi se. Drugo dođi kakav jesi, šta god da imaš, ljucam na muža, na ženu, na posao, na tebe Bože, šta god da imaš, dođi s tim i to mu daj. Mm. To je broj dva. I rekao bi broj tri, možda ono već kad, kad, ovo dvoje savladaš, ono kad već nekako to dođe, broj tri bi rekao moramo biti ne znam kako da to je lijepo kažemo, onako kratko, ali molitva mora biti vođena Duhom Svetim. Znači, svaka molitva se temelji na odnosu i mora biti vođena Duhom Svetim. Zato nema forme, zato ne možeš znati kako, mora biti vođena Duhom Svetim i to je ono doslovno, znači onda bi rekao, ajde treći korak, pitaj ga Bože što ti danas želiš. Hvala lijepo kaj si konkretno. Ne, ozbiljno. <laughs> ne, odli, odlično si stvarno ovaj, uh, rekao ne znam uopće što bi dodala jedino bi dodala možda uh, uh, mi ne znamo uopće koliko naša molitva vrijedi odnosno mi često imamo tu tendenciju gledati kroz ljudske oči i zato ovo uh, što da. kažeš možda je vrijednije baš to da se ti Bravo. pojaviš Bravo. izdvojiš svoje vrijeme i ono mučiš se možda, možda se mučiš tri mjeseca i uvijek isto i uvijek isti ishod ali ti ne znaš šta se događa i koje milosti i blagoslove otvaraš u svom srcu u svom životu za veći prodor milosti ti jednostavno ne znaš i ne trebaš ulaziti u odnos sa računicom da da mučit ću se tako da dobim ne nego ulaziš u odnos zbog odnosa zbog njega tako mm -hmm. da dakle, ono htjela bi samo to reći ono da, da. nipošto se ne stavlja i, i ono u to neke opipljive okvire jer mi ne znamo mi ne znamo Ovaj, koliko može biti vrijedniji taj naš napor da smo mi, uh, da odvojim vrijeme, iako mi je teško, iako ništa ne osjećam, kako Bog na to gleda. I ja vjerujem da, da, da Bog na to gleda ono, s velikim ponosom i ono, da, da se milost probija ogromno, ogromno na tvoj život. Bravo. Da, hvala vam. Ne znam kaj bi rekao drugo. Uh... Baš vam hvala. Uh, hvala na neki način i za sve kaj ste prošli sami u odnosu s Bogom. Uh, pa sad mi to možemo naučiti nekaj od vas, a da, a da nije da moramo sami prolaziti. A i hvala vam kaj ste odvojili vrijeme, kaj ste tu došli i stvarno ste se rado odazvali. Ja to znam, tako da uh, evo, baš vas je bilo blagoslovo imati. Uh, dragi naši prijatelji, prije nego što odjavimo ovu emisiju, uh, kao što ste već čuli dva puta, Mate je napisao knjigu, zove se na jedan sa Bogom. Može se kupiti putem web shopa naše zajednice. Ja znam puno ljudi koji ju imaju. Ja sam svoj vremen imao dva primjerka i evo stvarno svima je preporučamo. Dakle, možete nabaviti preko web shopa Bože pobjede. I druga vrlo važna stvar je vjerojatno ste već čuli ako ste pratili naše društvene mreže, a to je da naša zajednica organizira večer slavljenja ovoga puta na jugu u Splitu 14. listopada u dvorani Gripe. Ko nije kupio kartu stigne još kratko koliko ih ima i nadam se da se vidimo, svi ćemo biti tamo. Ako neko neće, vjerojatno sad neće ni to niti reći, ali svi ćemo biti tamo. Tako da evo, vidimo se idući mjesec, pratite sve naše sadržaje na našim društvenim mrežama i vidimo se. Hvala na gledanju, bok!